Gdje sam? Kamo dalje? Ništa ne vidim. Ne shvaćam. Osjećam se zbunjeno. Što mi je činiti? Što mi to uznemiruje srce? Pomučuje misli. Gdje moram tražiti mir? Nemam snage za borbu. Ruke su mi klonule. Kao da mi se život gasi. A ipak, sve u meni viče. Nikakva ljepota me ne dotiče. Sve što volim, više u sebi ne nalazim. Razlomljeno, u 1000 komadića nalazim svoje srce. I sunce nema više isti sjaj. Što mi se to događa? O Bože, pomozi mi. Pokaži mi put. Plaši me ova tama. Zbunjuje nemir. Što želiš od mene? Osvijetli moje traženje. Daj mi svjetla, Bože. Više se ne mogu opirati. Čini sa mnom što želiš. Kušao sam život s raznih strana i ne nađoh ništa vrijedno mojih težnji. Htio sam biti vrijedan njihove pritajene veličine. Tražio sam nešto više. Znao sam da mogu više. Tražio sam visoki ideal. Možeš misliti iskreno, ozbiljno i uzvišeno, ali ako nisi slobodan, ne možeš izdržati pogled onoga koji zove. Svatko ko stane pred tvoju uzvišenu ponudu mora zaboraviti sebe, a to je početak slobode iz koje se može zavoljeti i ostvariti ponuda.